Poštovani gledatelji, dobar vam dan na početku još jedne emisije Konsenzus u programu Mreže TV i dobro nam došli. Za naše današnje druženje uputili smo se na naš susjedni otok, svega 45 minuta vožnje udaljen brodom od Splita, a to je otok Brač, točnije njegov glavni grad Supetar. Ovdje ćemo razgovarati sa supetarskom gradonačelnicom Ivanom Marković, koja je u protekle 4 godine upravljala ovim gradom. Koji su to projekti koje je realizirala i što planira napraviti u naredne 4 godine ukoliko joj Supetrani ponovno daju svoje povjerenje na lokalnim izborima 21. svibnja ove godine. Inače, Ivana Marković, SDP-ova gradonačelnica, prva je žena u povijesti Brača koja je zasjela u tu fotelju. Gospođo Marković, kada se osvrnute 4 godine unatrag, kakve su one bile za vas osobno, kakve za grad Supetar? Pa za mene osobno bile su turbulentne, veoma zahtjevne, znači su svoju energiju i slobodno vrijeme i sam posvetila rješavanju problema u gradu Supetru i realizaciji projekata, tako da evo nisam se uopće štedila u ove 4 godine, a mislim da se rezultati itekako vide. Situacija nije bila ni malo laka, međutim evo 4 godine nakon zadovoljni smo i veličinom proračuna i realiziranim projektima i svom dokumentacijom koju imamo spremni za naredni mandat. Ponovo ste predali kandidacijsku listu za gradonačelnicu grada Supetra. Tko su ljudi koji su se našli na vašoj listi? Tko bi trebali biti vaši najbliži suradnici u sljedeće 4 godine ukoliko tako odluče Supetra? Pa za novu kandidaturu sam se odlučila jer smatram da kroz ove 4 godine itekako sam pokazala zajedno sa svojim kolegama da znamo kvalitetno voditi grad, da znamo realizirati projekte. Evo i tu smo na Vlačici, to je bio jedan projekt koji se desetljećima obećavao, kroz naš mandat je realiziran. Imam zaista mladu ekipu oko sebe, tako da evo i ovaj put je lista dosta pomlađena. Tako da vjerujem da su to svi ljudi koji su kvalitetni i da će nas građani kao takve prepoznati. Očekujete li pobjedu u prvom krugu ili ćete ići u drugi krug? Pa evo za sada još službeno ne znamo koliko je kandidata, ali ja se nadam pobjedi u prvom krugu. Smatrate li vi da dva mandata na čelu grada su dovoljna za realizaciju važnih projekata i što mislite o inicijativama nekih političkih opcija da se gradonačelnički mandat ograniči na 8 godina, odnosno na 2 mandata? Definitivno jedan mandat nije dovoljan za realizaciju nekih većih projekata, pogotovo u ovoj specifičnoj situaciji gdje je grad Supetar bio. 2 godine smo se borili sa deblokadom, rješavanjem financijske situacije, započinjanjem realizacije projektne dokumentacije, tako da pola mandata smo izgubili na to. Tek kroz zadnje 2 godine smo mogli početi realizirati projekte. Pripremili smo dosta te projektne dokumentacije koje možemo realizirati u narednom mandatu. Mislim da svi ovi projekti koje smo mi realizirali su u biti dovoljan pokazatelj da smo posao kvalitetno radili i da ćemo tako i u narednom mandatu. Moje osobno mišljenje je da definitivno grad treba kontinuitet. Ako se stvari dobro realiziraju, ako grad ide naprijed, kao evo što je u slučaju Supetra, mislim da je jedan mandat premalo za sve to realizirati. Ograničavanje na mandat? Pa ja se s tim ne bi složila, smatram da ukoliko osoba kvalitetno radi svoj posao, ukoliko su građani zadovoljni, znači ukoliko građani tu osobu biraju, mislim da tu ne bi trebalo biti nekog ograničenja. Osim financijske stabilizacije grada, što je najvažnije što ste za Supetar i njegove stanovnike napravili u protekle 4 godine, što biste izdvojili, što vam onako pada prvo na pamet? Pa definitivno najvažnija stvar u ovom dijelu dokumentacije to je donošenje prostornog plana, znači izmjene i dopune prostornog plana grada Supetra kojim je omogućena nova gradnja i razvoj u smislu turizma i gospodarstva i poljoprivrede. Zatim donijeli smo dva važna dokumenta, to je plan razvoja grada Supetra do 2020. godine i strategija razvoja turizma. Evo po prvi puta grad Supetar ima sve te dokumente, popisane projekte i jasan cilj i viziju kako se razvijati do 2020. godine. A ono ovako na pamet od projekata, to su zasigurno 3 povijesna projekta koje su se obećavali evo već desetljećima, nekako u svim tim predizbornim lecima su bili popisani. To je ova Vlačica, otvaranje sportske dvorane, izmještanje benzinske stanice koja evo je pri kraju i razvoj poduzetničke zone koja je zaista
se u nas evo sada dešavaju velike stvari. Jednom ste bili kazali u vašem intervju da nije bilo ovih financijskih dubioza da biste Supetar popločali u zlatu, je li još uvijek to mislite? Pa dobro, nisam baš tako kazala, više to bio neki novinarski naslov. Pa gledajte, ukupni dugovi koje smo vratili iznosili su više od 20 milijuna kuna kroz ove 4 godine. Znači tu je bilo i blokada od 10,5 koja nas je dočekala, sudske nagodbe, sporovi, obveze prema dobavljačima, tako da je to jedna zaista velika cifra koja je i premašuje onaj proračun iz 2013. koji me dočekao. Tako da evo možete zamisliti koliko smo mogli s tim novcima napraviti i napraviti možda jedan novi vrtić i neke druge projekte da nismo te dugove morali vraćati. Mi smo se snašli sa ovo malo financijskih sredstava, a ono na što sam najviše ponosna da smo po prvi puta velik dio projekta riješili iz vanjskih izvora financiranja. Tako da zaista se natječemo na razne natječaje od županije, od ministarstva i evo sada na različite europske natječaje. U posljednje vrijeme često se čuje kako nam nedostaje nacionalna pronatalitetna strategija, no osim države, jedinica lokalne uprave i samouprave u svojim sredinama mogu poticati pronatalitetnu politiku. Što Supetar radi po tom pitanju? Pa nekako je u Supetru ta situacija možda malo drugačija nego na drugim otocima i općenito je i Brač sam bilježi pozitivne trendove što se tiče porasta broja stanovnika. Evo mi tu imamo slatke probleme, naime imamo veći broj rođene djece. Svako je novorođenom djetetu, odnosno roditeljima isplaćujemo naknadu za rođenje. Za prvo, drugo ili treće dijete su, znači iznosi se povećavaju, tako da smo bili prepoznati kao treći grad u Hrvatskoj za izdvajanje za novorođenčad. Vodimo računa da se sva djeca upišu u vrtić, tako da smo prošle godine uspjeli svu djecu upisati u vrtić koji su stekli bili preduvjete i pripremamo dva velika projekta. To je jedan se odnosi na rekonstrukciju postojeće zgrade vrtića. Projekt je gotov, već je prijavljen na mjeru ruralnog razvoja 7.4. I projekat dogradnje vrtića, što će nam se pokazati jako, jako potrebnim, jer evo sad će biti uskoro u tijeku upisi za narednu školsku godinu, tako da će vjerojatno biti preveliki zahtjev i to su jedna od dva najvažnija projekta što se tiče same djece. Osim prilikom rođenja, mlade je potrebno podržati na njihovom putu odrastanja, odnosno sazrijevanja i obrazovanja. Vi izdvajate i učeničke i studentske stipendije iz svog proračuna. Pa izdvajali smo samo za upis djece u srednju školu jednu godinu i za udžbenike, sufinancirali smo udžbenike za djecu prvog razreda. Ja bih stvarno tu voljela i to stoji u mom programu da uvedemo redovno godišnje sufinanciranje nabavke udžbenika za svu djecu do četvrtog razreda, pogotovo za one roditelje koji imaju možda neke socijalne probleme. I nadam se da s obzirom na financijsku situaciju u gradu, da ćemo to moći ispoštovati. Supetar kotira vrlo visoko po izdvajanju za sport i rekreaciju, treći ste u državi, sedmi po izdvajanju za predškolski odgoj, to su jako dobri rezultati. Je, to je u ukupnoj konkurenciji svih gradova, a što se tiče malih gradova, tu smo bili drugi za izdvajanje za sport. Pa zaista smo ponosni na te pokazatelje. Najveći dio ulaganja se odnosio na sportsku dvoranu koja je otvorena prošle godine za Dan grada. Evo, stvarno je saživila, tako da se čitavu godinu je bila puna od jutra pa do mraka i evo i srednjoškolska djeca i udruge i omladina se je tu trenirala. A što se tiče ostalih investicija u sportu, ulagali smo u nova sportska igrališta u ostalim mjestima, tako smo u Mircima napravili sportsko igralište. Trenutno se u Splitskoj izvode radovi na uređenju dječjeg igrališta, koji je jedna faza od jedne nove rekreacijske zone. U drugoj fazi, koja će biti nakon ljeta, je predviđeno jedan sportski teren, sportsko vanjsko vježbalište, tako evo i tu su se sredstva uložila, a ono što je za budućnost nama najvažniji projekat je izgradnja novog sportskog centra u Mircima. Taj
Projekt smo prezentirali prije nekih 2 mjeseca. Potporu smo dobili od nogometnog kluba Hajduk, koji pomaže upravo sredinama kao što je Supetar, možda i nekim manje razvijenim sredinama, da razvijaju novu sportsku infrastrukturu. Sve preduvjete smo napravili, izmjene i dopune prostornog plana, imovinsko-pravni smo riješili teren i napravili smo idejno rješenje i trenutno smo u fazi izrade glavnog projekta i to bi se prijavilo naravno na neke vanjske izvore financiranja. Kada bi to trebalo biti gotovo ili moglo biti gotovo ukoliko sve bude po planu? Pa evo, kao što sam kazala, veći dio te dokumentacije je riješen. Mi nismo u mogućnosti normalno sami financirati taj projekat i to su velika sredstva i sukladno tome kako budu izlazili natječaji europskih fondova, prijavljivat ćemo se za sufinanciranje. Koliko ste zadovoljni sa poduzetničkom slikom grada i na koji način potičete i pomažete poduzetnike te privlačite nove investitore? Pa nove investitore smo privukli ovim projektom poslovne zone Žedno Drage. Tu smo velike, velike stvari napravili. 2013. smo uknjižili poslovnu zonu u vlasništvo grada Supetra i to je bio prvi korak za otvaranje grada Supetra prema poduzetnicima. Trenutno se gore izvode investicije u iznosu većem od 10 miliona eura, tako da evo, očekujemo sad uskoro otvaranje novog poduzetničkog centra, otvaranje nove benzinske. Tu smo u potpisivanju ugovora sa poljoprivrednom zadrugom Supetar o zamjeni zemljišta gdje bi oni isto svoj proizvodni pogon gradili. I imamo upite različitih investitora, a pogotovo malih obrtnika i poduzetnika, tako da nam je u tijeku izmjene i dopune urbanističkog plana poduzetničke zone da stvorimo jedne manje čestice koje bi onda i mali obrtnici i poduzetnici mogli kupovati, započeti neki svoj obrt ili pogon u zoni. A što se tiče konkretno supetarskih poduzetnika, evo po prvi puta ove godine smo uveli jednu novu mjeru, a to je pomoć poduzetnicima u iznosu od 10.000 kuna. Imali smo fond od 100.000 kuna, evo javilo se samo njih 6, tako smo podijelili tih 6 pomoći i isto bi bio cilj da to nekako bude redovno pomaganje našim poduzetnicima i obrtnicima, pa evo, nastojat ćemo i u budućnosti to osigurati. Kada govorimo o poduzetnicima, kakvu zapravo poduzetničku klimu želite u svom gradu, kakve investitore i poduzetnike želite? Imate li u strategiji zacrtano što je to što želite, odnosno što ne želite u svojoj sredini? Pa gledajte, Supetar je grad na otoku, tako da je osnovna grana naše djelatnosti turizam. Imamo hotelske kuće i to je znači grana broj 1, a što se tiče poduzetnika, evo do sada smo uglavnom imali samo trgovinu, međutim kao što sam kazala sa ovim otvaranjem mogućnosti da obrtnici i poduzetnici kupuju manje čestice unutar poslovne zone, mislim da su tu, da se tu otvaraju šanse za različite manje djelatnosti, obrte i slično. Kako stojite sa povlačenjem europskih novaca, odnosno sredstava iz europskih fondova koji su najznačajniji EU projekti koji ste realizirali u Supetru? Ovako, do prije godinu dana najveći dio sredstava smo povlačili iz sredstava županije i različitih ministarstava. Realizirali smo preko 15 projekata sa Fondom za zaštitu okoliša i u biti u zadnju godinu dana kad je otvorena ova mjera ruralnog razvoja 712, 73, 74 smo počeli sa prijavom projekata. Tako da evo, čekamo tu sad rezultate za više tih projekata. Definitivno najznačajniji je projekat u Škripu, gdje smo prošli 6 koraka od 7, tako da očekujemo da ćemo za projekat revitalizacije naselja Škrip dobiti više od 2,5 miliona kuna za projektnu dokumentaciju, a kasnije i za izgradnju i uređenje objekata unutar Škripa i njihovo stavljanje u turističku namjenu. Nekako ste samo se površno dotakli toga da su se u protekle 4 godine ovdje dogodili značajni projekti na koji su Supetrani čekali više desetljeća. Jedan od njih je izmještanje benzinske stanice, a drugi vlačica u kojoj se mi danas nalazimo. Ja smatram da vlačici trebamo posvetiti malo više vremena da kažemo ipak što je to Supetar dobio uređenjem ovog dijela plaže i zapravo novu rivu.
Pa da, evo, ovaj projekat stvarno se već planirao i prije 20 godina kad je prva neka građevinska dozvola u tadašnjem sustavu bila i izdana. Investitor je tu bila Lučka uprava Splitsko-dalmatinske županije, jer su oni obvezni temeljem zakona jedan dio sredstava izlagati za uređenje u gradove i općine. Grad Supetar zaista je tu pružio svu pomoć Lučkoj upravi u izradi dokumentacije i cilju da se ovo sve skupa realizira. Mi smo dobili novu rivu, evo vidite, u kamenu je sve prekrasno uređeno i za par dana započinju radovi na iskopima, podmorskim iskopima, koji će omogućiti da imamo nove priveze i novu ponudu u gradu, znači nove nautičke vezove. Kada će se prve brodice moći ovdje vezati? Pa mislim da početkom srpnja će biti u mogućnosti da se otvore ovi vezovi. Kada govorimo o uređenju pomorskog dobra, prošle godine su započeli radovi na uređenju glavnog mosta, odnosno u glavnom trajektnom pristaništu. Što je s tim? Pa most je gotov, stavljaju se ovi završni radovi se tu dešavaju, tako da mislim da će danas ili sutra već prvi privez trajekta biti gotov. Tako da evo, malo se to odužilo, zahvaljujem našim sugrađanima na strpljenju, ali evo, sve se odradilo kako treba i za budućnost imamo riješeno pitanje sigurnosti. Spominje se često u posljednje vrijeme upravljanje pomorskim dobrom. Neki kažu da bi njime trebali upravljati gradovi, odnosno općine, neki županija. Kakav je vaš stav po tom pitanju? Moj stav je tu jasan, znači mi smo već 2014. godine na moju inicijativu Gradsko vijeće grada Supetra donijelo je odluku da se od župana, odnosno županijske skupštine, traži to da se pomorsko dobro da upravljanje gradu Supetru. Još 2014. takav dopis je išao prema Splitsko-dalmatinskoj županiji, međutim mi nikad nikakav odgovor nismo dobili. Naravno da se sve to aktualiziralo sa ovim pitanjem Zlatnog rata. Ja kao gradonačelnica sam pružila svu potporu svom kolegi i građanima u Bolu, međutim ne samo njima, nego smatram da bi to trebao biti neki zajednički cilj svih nas, gradonačelnika i načelnika na otocima, da zajedno inzistiramo i tražimo od županijske skupštine da nam da pomorsko dobro na upravljanje. Supetar je dosta dobro brodskim vezama povezan sa kopnom van sezone i u samoj sezoni. No što kao čelnica glavnog bračkog grada mislite o međusobnom povezivanju otoka brodskim linijama? A to bi stvarno bilo krasno. Da, mi se kao grad Supetar ne možemo buniti, imamo dosta brodskih linija i Supetar je stvarno dobro povezan sa Splitom. Zadnji trajekt iz Splita kreće i oko ponoći, tako da evo, stignemo sve obaviti u gradu. Bilo bi zaista to lijepo kad bi bila mogućnost da se otoci međusobno više povežu, a evo, ne vjerujem da će to tek tako lako biti ostvarivo. Evo, gradonačelnice Marković, koja je vaša vizija Supetra u naredne 4 godine? Što pak planirate napraviti u idućem mandatu ako vas građani opet izaberu? Koji su ključni projekti koji su pred vama? Ako kad nabrajamo što smo napravili, odnosno što ste vi napravili u protekle 4 godine, čovjek bi možda pomislio da je to, da više od toga nema. Pa mislim da je to tek početak onoga što smo definirali u planu razvoja grada Supetra. Nekako čitav program koji ćemo mi prezentirati kroz nekoliko narednih dana može stati u tri glavne stvari. Prva je briga o socijalno ugroženim građanima, briga o našoj djeci, mladima, i tu smo predvidjeli, odnosno želimo nastaviti isplaćivati sve ove naknade i poticaje koje su se isplaćivale i imamo ideje za neke nove programe. Zatim drugo je izgradnja nove komunalne infrastrukture, to je ono što naše građane najviše smeta, znači nova kanalizacijska mreža, nove ceste, bolja rasvjeta, dosta toga smo u proteklom mandatu realizirali, međutim imaju još dijelovi grada Supetra koji nemaju riješenu kanalizaciju i veći dio tih projekata je već u pripremi, tako da to planiram realizirati u narednom mandatu.
zatim projekti vezani za turizam i poduzetništvo. To je ono što je nama najbitnije. I imamo također projekte koje smo pripremili, a vezani su za uređenje nekih, ajmo reći, još kritičnih točaka u gradu Supetru. To je uređenje ovog predjela Vlačice. Tu smo predvidjeli novo urbanističko rješenje, suvremeno. Imamo spreman projekt popločanja rive i u kamenu. Imamo projekat, kao što sam već spomenula, dogradnje vrtića, projekat rekonstrukcije vrtića i ono što će isto građanima biti interesantno, nakon što se makne benzinska, sad smo već u završnim pregovorima i sa Autotransom Rijeka za izmještanje garaže u zoni, definirali smo česticu i cilj bi bio da se na mjestu sadašnje garaže napravi jedna suvremena tržnica. Tako da evo vidite, zaista ima mnogo tih projekata. Kao što sam rekla, za većinu je spremna projektna dokumentacija i evo, ukoliko me građani ponovo izaberu, veći dio tih projekata će biti moguće realizirati već u prvoj godini mandata. Što će biti na mjestu sadašnje benzinske postaje, odnosno one koje se izmješta? Pa tu smo pripremili projekat novih parking mjesta, taksi stajalište i uređenje javnih površina. Veći dio sredstava smo, mislim, izdvojili u proračunu za ovu godinu, tako kad se nova benzinska otvori, odmah se ruši stara i kreće nakon sezone projekat uređenja tih javnih površina i parkirnih površina. Moramo spomenuti komunalni otpad, odnosno ilegalno odlagalište komunalnog otpada u Supetru. To je problem koji muči sve gradove i općine na području Splitsko-dalmatinske županije. Na kraju krajeva i županija sama ima problem sa izgradnjom centra u Lećevici. No trebamo prvo počistiti, odnosno riješiti problem ispred svojih vrata. Kako će Supetar riješiti taj problem? Pa moram priznati da me zaista zabrinjava ova situacija, ne samo u županiji, nego po pitanju uopće gospodarenja otpada u državi. Ne mogu vjerovati da svaka nova vlada, svaki novi ministar koji dođe ima svoj neki plan gospodarenja otpadom, tako da mi sve lokalna samouprava, sve ove projekte, opremu, dokumente koje je pripremala, ispada da sve to moramo sa novom vlasti koja dođe i koja ima neku novu viziju gospodarenja otpadom, da mi to sve skupa moramo mijenjati. To su ogromna financijska sredstva i mi smo kao grad u protekle 4 godine izdvojili više od 15 milijuna kuna za dokumentaciju, nabavku novih vozila, za projektnu dokumentaciju i opremu, tako da nije to jednostavno mijenjati tek tako. Napravili smo ogromne pomake što se tiče pitanja sanacije deponija Kupinovica, tako da smo pred izdavanjem građevinske dozvole i mi nakon rješavanja imovinsko-pravnih odnosa koji su u tijeku možemo započeti sa sanacijom deponija. Međutim, postavljamo pitanje gdje sa otpadom. Znači, središnji regionalni centar za gospodarenje otpada Lećevica, od toga nema ništa, tako da evo, kako potrošiti tih nekih 15 milijuna kuna što je predviđeno troškovnikom za sanaciju našeg deponija i onda ponovo zatrpavati smećem. Tako da evo, moramo vidjeti što će se na razini države po tom pitanju dešavati, da mi gradonačelnici na lokalnoj razini znamo što nam je za raditi. Glavna gospodarska grana u Supetru je, kazali smo, turizam. Turistička sezona ovdje možda počima i ranije nego u ostalim gradovima i općinama na području naše županije, već tamo u tjednu prije Uskrsa, evo nekih već dakle mjesec dana, organizirane grupe gostiju dolaze u Supetar. Što kažu brojke, što kažu najave za ovogodišnju turističku sezonu u gradu? Pa zaista se vidi već i prošle godine da je sezona produljena, još pred i post sezona. Evo, mi smo već u travnju bilježimo dobre rezultate i povećani broj dolaska u Supetar. Tradicionalno sezona je otvorena bila prije mjesec dana sa biserima mora i u Supetru danas u hotelskim kućama ima zaista velik broj turista. Evo i za kraj ovog razgovora, gospođo Marković, koja bi bila vaša poruka vašim sugrađanima, vašim potencijalnim biračima, što biste im kazali u susret lokalnim izborima, zašto bi trebali zaokružiti vaše ime i prezime 21. svibnja? Pa ja se nadam da su svi moji sugrađani i mještani vidjeli da sam protekle 4 godine zaista utrošila svu svoju energiju i zaista sam srcem radila za ovaj grad. Projekti su tu, rezultati su tu i imamo zaista mnogo ideja
spremne projektne dokumentacije koje planiramo realizirati u naredne 4 godine i ovi svi rezultati koji su iza nas u biti su najbolji pokazatelj da ćemo kvalitetan posao nastaviti u budućnosti. Hvala vam lijepo. Hvala vama. Toliko od nas za danas iz Supetra na otoku Braču. Stigli smo do kraja još jedne emisije Konsenzus u programu Mreže TV. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Ako ste nešto propustili u našem današnjem druženju, možete to potražiti u našoj rubrici Videoteka na adresi www.mreza.tv. Možete nas pronaći na Facebooku i Twitteru. Ostanite i u nastavku uz program Mreže TV. Do sljedećeg susreta u Eteru, lijepi vam pozdrav!